iz Komuna ovdje odomaćili i u stvari smo pravi domaćini. Već unazad nekoliko godina smo ovdje najljepše trenutke proživjeli prvo sa promocijom našeg časopisa, a onda evo i prilike da organizujemo jedan lijepi događaj, jednu lijepu izložbu našeg prijatelja Mirka Dragovića pod nazivom Lavirint duše. Znači, Mirko je akademski slikar i živi i radi u Podgorici. Srednju likovnu školu Petar Lubarda završio je 1999. godine na Cetinju. Na Akademiji likovne umjetnosti u Trebinju diplomirao je 2004. godine smjer slikarstva u klasi profesora Marka Musovića. Član je udruženja likovnih umjetnika Crne Gore od 2005. godine, a također i član umjetničko-likovno-književne unije Vlahov, Bukovac i Splita. Kolektivno je izlagao više puta u zemlji i inostranstvu, a samostalno ovo je 20. njegova izložba. Interesantno da je prije nekoliko godina također u sklopu jedne zajedničke izložbe sjećanja Mirko također nastupio u Ulcinju i njemu kao i nama Ulcinj predstavlja jedan divan grad, grad širokog srca, dobrih i humanih ljudi, i zbog toga smo se i odlučili zajedno sa njim da organizujemo izložbu u jednom sjajnom ambijentu, zahvaljujući prije svega jednom sjajnom čovjeku koji je više nego ugostitelj, više nego čovjek koji privlači turiste svojim srcem, dušom i velikim dijelima, ja mogu reći nadimkom Joška Hasanaka. Dakle, Mirko 15 godina radi kao likovni pedagog sa djecom sa poteškoćama u razvoju u Resursnom centru za obrazovanje i osposobljavanje Prvi jun u Podgorici, u matičnoj ustanovi nevladinom sektoru kao profesor mentor sa djecom i osobama sa poteškoćama u razvoju. Napravio je preko 30 likovnih izložbi u Crnoj Gori, a vi imate priliku, dragi Ulcinjani, dragi prijatelji, da vidite ovu interesantnu izložbu sa posebnom tehnikom pod nazivom, rekao sam, Lavirint duše. Izložbu će otvoriti moj prijatelj, kolega i Mirko također, inače predsjednik programskog odbora časopisa Komuna, a kulturolog i publicista magistar Željko Rutović. Izvolite. Dobro večer, hvala dragi Jamere, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi prijatelju Mirko Dragoviću. Kako to već kosmogonijski putevi znaju da urede, gdje bi drugo lavirinti duše Mirka Dragovića nego kod čovjeka plemenite duše i srca Nedžada Hasanagi, našeg dragog prijatelja koji svojom dušom, plemenitošću, srcem na najbolji način otvara dušu kako svoju, tako grada, svog objekta i svih nas koji se po prirodi svog susreta poziva, zaista osjećamo prijatno i ugodno kao što je čast to činimo. A umjetnost, kada govori i pjeva o duši, ona samim tim i liječi dušu. Riječi su medikamenti koje ljudsku bol, čovjeku patnju i dušu na svoj način pjevaju, njoj slave, njoj se dive i dušu liječe. Na isti način to čini i Mirko Dragović svojom paletom boja i ne slučajno on govori o lavirintu duše. Naime, kao to dobro znamo u istoriji civilizacije, tamo gdje bi čovjek svojim nemarom, nehatom, nebrigom, iz interesa, cilja i već čega pružio to ljepše lice svijeta, ostavljao na njemu duboke brazde mnogih nesreća, uvijek je umjetnost se pojavljivala i vaskrsnula na novi način to ljepše, bolje i uljuđenije lice svijeta. Ne slučajno u naslovu svoje tematike, makar ja to tako doživljam, Mirko Dragović apostrofira dušu. Neću prepričavati, bilo bi da kaže nepristojno ono što sam ovim povodom napisao u katalogu, a gotovo antički svaki prikazivač i čovjek koji želi zadrijeti umjetničko djelo, on samo što bi kazali filozofi oponaša ideju ideje. Zato moja malenkost znači da to Mirko mnogo vidljivije, jače i snažnije nosi u svoju duši, a mi pokušavamo dotaći kako njegovu dušu, tako izraze te duše koje nudi on nama putem ovih platana. Naime, svi smo mi prije ili poslije u nekom lavirintu svoje duše. Svi smo u lavirintu neke kolektivne duše i svi tražimo taj izlaz iz tog lavirinta. Širokim radijusom boja, gdje neko traži nebesko plavo, neko mediteransko
ili žitnicu žute boje ili već zelene trave miris, Mirko ostavlja svakog od nas da traže izlaz i puteve iz naših unutrašnjih i svekolikih labirinata. A naći smiraj duše jeste naći smiraj način života i onoga što pripada svakom od nas po rođenju. Zato bih vam želio kratko približiti, koliko je to moguće, bit ćete dijelo vašim očima, vašom dušom i vašim sluhom dojmiti onako kako će vaša imaginacija, čula i doživljaj predstaviti umjetnika. Ali predstaviti umjetnika znači predstaviti jedan čitavi svijet, toliki koliko jeste, a Mirko svijet jeste svijet plemenite etike koje lično, porodično, građanski i uljuđeno nosi na najbolji način, ostavljajući za svoj period zaista uljuđene stranice građanskog lica života, profesionalne naravi i onoga što svom profesionalnom okusu daje i dariva licima koja je potrebna njega pomoć i upravo ta zaštita duše. Ne manje, njegovo estetsko lice koje večeras se ovdje izražava i ne samo večeras, jeste, rekao smo, paleta raskošnih boja, puteva, imaginacije i traganje čula svakog od nas pojedinačno. Mirko to radi nenametljivo, nesugestivno, ostavljajući prostor da mi vodimo dijalog sa slikom. Kada se povučemo intimu svoje duše, svojih traganja, svojih putanja, naći ćemo i dio sebe u Mirkovim slikama. Ja sam tako vidio dio svojih tragova, izazova, pitanja, nedoumica. Ono što bih još skrenuo iz mog ugla pažnju jeste ono što nas je u čovječanstvu i održalo, to je vječna čovjekova igra. Čovjekova igra kao duhovni, tragalački, kreativni, fizički iskaz njegovog postojanja. Dok se čovjek igra, dok čovjek stvara, ima nade za ovaj svijet. Dok Mirko i slične kolege, umjetnici po bilo kojem obliku umjetničkog stvaralaštva igraju i dočaravaju dinamizam čovjekovog života, ima nade za sve nas. Onoga časa i momenta kada stane ljudsko traganje, time staje i ljudsko trajanje. Igrati se znači živjeti i posle života. Zato Mirkova stvaralačka poetika, koja je istovremeno etika, estetika, čulstva, osjećaja, pažnje, dodira, jeste jedan poziv da budemo manje više svi vječna djeca iznova u novom pokretu dodira sa drugim čovjekom, a dodirnuti drugog čovjeka znači približiti sebe svjetovima koji su iznova novi i ljepši. Zato sam uvjeren da u nekom, da kažem, našem posvjesnom traganju naći ćemo ono što je duši blisko, a duši uvijek na bilo kom meridijanu, bilo koje vjere, religije, jezika i tako dalje su bliski ljudi, bliska je čovjekova dobrota i bliski su ti svjetovi dobra. Mirko Dragović otkriva te svjetove dobra, traga za njima, što više traga i mi ćemo biti, kažem, njegovi vječni saputnici i naravno bolu duše sapatnici. Da što duže budemo saputnici Mirkovog stvaralaštva i svih stvaralaštva dobrih ljudi, dobre umjetničke naravi, da budemo sapatnici za traganje čovječkog, ljudskog, emancipatorskog dobra, neka ova izložba bude ne samo otvorena, nego neka bude u vječnom otvaranju, otvorenosti naše duše i izlaskom iz svih labirinata koji po prirodi života, sudbina i neke više sile manje više upadne mali. Naći izlaz jeste naći novi život, naći novi svijet. Vjerujemo da je Mirkova tragalačka ruka dodirnula neka vrata gdje možemo izlaziti i tragati za tim svijetima dobra, upravo onako kako jeste i sam Mirko Dragović. Čovjek dobra, etike, estetike, stvaralačke, životne, ljudske, građanske, poetike, večeras nas je u jednoj duši, da dišem umjetničkom poetosu kao jedna duša, spojio i darovao nam ovo večer. Zahvalan, počastvan što sam imao priliku da budem jedan od vas, što me Mirko Dragović ugostio, častio da budem mogući prikazivač njegovog dijela, znajući da smo, kažem, već filozofski samo u traganju za onim što on želi kazati, jer ne bi bilo dobro da prikazivač može zatvoriti i kazati dijelo, jer to ne bi bilo dijelo. Što više budemo otvarali nove prostore i u traganju za nekim prošlim, budućim i sadašnjim vremenima u kojima će biti naša plemenita duša u svim svijetovima dobra. Pozdravljam vas, zahvaljujem i izražavam zaista zadovoljstvo i čast što smo večeras u domu uvaženog Nedžada Hasanage, čija duša upravo govori, emancipuje i edukuje način kako treba zemaljske dane trošiti, živjeti za sve neke buduće dane, godine, vjekove našeg kolektivnog dobra.
to zaslužuje naša pažnja poštovana prema vjekovnom gradu Ulcinju, gdje su se duše različitih vjera, religija, puteva, nadanja i stremljena sretali iznova sa domaćinskom dušom dobra. U ime tog dobra da se sretnamo i da vječno budemo saučesnici, sapatnici i putnici koji putuju ka dobro, tragajući tom dobro, ja se zahvaljujem i sa zadovoljstvom izražavam zaista ljudsku, profesionalnu, emotivnu stranu da budemo saputnici i tragači vječno otvorenog labirinta duše Mirka Dragovića. Hvala vam.